trebao biti održan sada u vladi, nije održan zato što nismo imali uvjete za sastanak, naime ni premijer ni ministar financija se nisu pojavili na tom sastanku i odbili smo uz preporuku da nas mogu pozvati kad god žele, bilo to sutra ili preko sutra, ako budu ispunjeni uvjeti, odnosno ako njih kolegica budu nazvali. Što se tiče ostaloga, ja mogu komentirati ono što je pokušala ministrica sada s nama, barem jedan dio toga riješiti, to je kalendar nadoknade izgubljene nastave. Odbili smo uopće sudjelovati u izradi tog kalendara ili davati bilo kakva mišljenja, odbijamo uopće imati ikakva saznanja o tom kalendaru. Isti kalendar je ponuđen jučer osnovnim školama, ne znam kako će biti njihova reakcija. Isto srednjih škola, kažem, danas taj kalendar ne zanima. Sindikat i članovi sindikata neće sudjelovati u njegovoj izradi, a ministrici smo sugerirali da ako želi može kontaktirati roditelje u vijećima roditelja, pa ako roditelji budu imali interesa da zajedno s njima izradi kalendar nadoknade. Mi smo stava, bez obzira na to hoće li taj kalendar biti izrađen uz pomoć roditelja ili će ga ministrica izraditi sama, mi smo stava da taj kalendar nije u redu. Vidjeli smo kako izgleda onaj koji je ponuđen osnovnim školama, naime tim kalendarom je predviđeno da se radi 9 subota, da se uzmu cijeli uskrsni raspust i da se radi skoro do srpnja mjeseca, odnosno čini mi se do 23.6. To je jedno vrlo nepošteno oduzimanje slobodnih dana djeci i mi kao njihovi profesori, kao njihovi učitelji apeliramo da se to ne smije raditi. Djeca nisu krivo što se dogodio ovaj štrajk, a mi također odbijamo svaku odgovornost zbog ovog štrajka. To ću nastojati obrazložiti. Naime, mi od srpnja mjeseca prošle godine apeliramo i na ministarstvo, i na vladu, i na skupštinu, i na roditelje preko javnih istupa da će se dogoditi štrajk. Te apele smo višestruko obnavljali i doslovno smo molili da neko nešto poduzme. Nitko ništa nije poduzeo, čak ni kada smo krenuli u štrajk, svi su nekako ostali gluhi i slijepi da se stvarno taj štrajk događa. Sada nakon 4 tjedna očekivate od nas da mi sudjelujemo u otimačini slobodnih dana djeci, mi na to ne pristajemo. Ako ministrica misli da treba, neka izvoli. Što se tiče naše borbe i zašto mi sad štrajkamo, ovo sad više nije borba za potpisivanje kolektivnog ugovora i za podizanje plaće, ovo je sad dobilo još jednu novu točku, a to je obrana našeg dostojanstva. Mi smo zapravo postali kao nekakva javna igračka mi u sektoru obrazovanja. Naprimjer, analizira se naša plaća. Ja ne znam kad se dogodilo da je netko javno rastezao nečiju plaću, čak ni u privatnom sektoru. Ja nisam čula za tako nešto kao što je to počela raditi naša ministrica. I pokazala da ona zapravo ne zna kolike su plaće u njezinom sektoru, jer smo je demantirali tako što smo javno objavili naše platne liste. To je nečuveno, ali bili smo primjeđeni uraditi tako nešto. Dalje, ministrica se nije zaustavila na tome, nego je javno objavila tekst prijedloga kolektivnog ugovora. Kolektivni ugovor, kad se dogovori i kad se potpiše, on svakako bude javno objavljen u Narodnim novinama i bude dostupan svima. I mi nemamo s tim nikakvih problema. Čak nemamo ni problema što je objavila ovaj tekst prijedloga, ali je to uradila mimo nas, mimo dogovora s nama. Kolektivno pregovaranje je pregovaranje. To znači da u pregovaranju sudjeluju dvije strane. Sve što one zapravo radi su jednostrane odluke.
i pozvala je sve zainteresirane da komentiraju taj kolektivni ugovor, da vide šta se u njemu ima i pohvalila se kako je ona za nas omogućila sljedeće. Pa je tako nabrojala da smo dobili otpremnine pred mirovinu, jubilarne nagrade, jednokratnu pomoć u slučaju smrti ili bolesti, prijevoz, topli obrok, uvećanje plaće od 0,5% po svakoj godini radnog staža, da smo ostvarili naknadu za službeni put, odnosno kod nas su to ekskurzije, regres, plaćeni i neplaćeni dopust i tako dalje. A lako je obmanuti javnost. Stvar je u tome da je sve ovo predviđeno zakonom o radu. Tko god je u radnom odnosu ima pravo na ovo što sam ja sad pročitala. Recimo da ovo nije u zakonu o radu ili da nije pokriveno odlukama vlade, činjenica je da ništa od ovoga naša ministrica zapravo nije predložila. Ona se hvali kako nam je podigla otpremnine sa 3 na 6 plaća, a to je predviđeno na primjer zakonom o radu. Kažem, lako je obmanuti javnost. Ono što je specifično za nas izboreno, uvećanje koeficijenata složenosti poslova sa 0,2 za 30 godina staža ili 55 godina života, umanjenje norme za 2 sata za 30 godina staža ili 55 godina života, a 4 za 35 godina staža ili 60 godina života. Ja se pitam, je li ovo stvarno nešto toliko senzacionalno? Ovdje se radi o ljudima koji su pred mirovinom. Ovi sati kojih će se oni odreći, bilo da su 2 ili 4 sata, ti sati neće plutati okolo po školi, neko će biti zaposlen na te sate. Dakle, mladi ljudi koji čekaju zaposlenje, na ovaj način će moći ući u sustav. Dalje kaže umanjenje norme sindikalistima. Sindikalista ima brojem 8, znači nas je 8 i imamo umanjenje norme za 2 sata, odnosno ja imam za 4 kao predsjednica sindikata. To je dakle onda jedna osoba. Umanjenje norme za 5 ili više programa, ovom olakšicom je obuhvaćeno neki vrlo ograničen broj ljudi, dakle to se radi mahom o ljudima koji rade u strukovnim školama, pa rade sa više programa i onda im se iziđe u susret tako da ako rade sa 5 i više programa mogu imati 2 sata u normi manje. Također na ta 2 sata će biti zaposlena neka mlada osoba. To su naše olakšice. I također, kao ni ovo gore, ništa od ovoga nije predložila ministrica, dapače. Ona je za većinu protiv većine bila protiv većine ovoga što sam sad navela, što je specifično za nas u obrazovanju, za razliku od drugih proračunskih korisnika. Dalje, izložila nas je javno mjerenju naših vrijednosti, pa se tako može čuti ili jednostavno smo izloženi jednom javnom liču, pa kaže kako radimo po 2 sata dnevno, ništa ne radimo zapravo, ne radimo ljeti, ne radimo zimi, ništa nismo naučili djecu jer ništa ne znamo, kupili smo diplome i tako dalje. Ja se brinem zbog takvih izjava ako su oni ljudi koji potpisuju te izjave, ako su oni stvarno roditelji. Da oni dozvoljavaju da onda kad ima nastave da im takvi ljudi predaju, da predaju njihovu djecu. To mi je začudno. Dalje, ne samo na internetu, mi smo postali evo predmet šprdnje i na misama. Pa je tako jedan svećenik usporedio nas je sa radnicima u čistoći, da šta mi hoćemo kad oni rade za 800 maraka. Svećenik je u Sovićima, da ne bi bilo, da sam izmislila ovo. Dalje, u skupštini se moglo, na prošloj skupštini, čuti od jednog ili više zastupnika. Jedan zastupnik je rekao da neće ulica određivati nešto. Dakle, on je nas izjednačio sa ulicom. Da smo mi nekakvi uličari, da smo došli s ulice pa nešto tražimo. A mi smo u nekakvim demokratskim i razvijenim društvima, ne mi nego prosvjeta, smo krema društva. A ovdje smo ulica. Pa je također nadovezao se, rekao da mi ne znamo kako je zaraditi plaću u realnom sektoru. Mi znamo kako je zaraditi plaću u ovom sektoru. Ako nije potrebno obrazovanje, ja s ovog mjesta ovdje predlažem da se zatvore škole.
i da realni sektor ne bude opterećen plaćama nas u javnom sektoru. Također smo dobili jednu kritiku kao dobili ste 10% pa šta hoćete. Ništa mi nismo dobili. Nama je ponuđeno 10% povećanja plaće na onako niske plaće. Ono što mi tražimo nije puno veće od ovih 10%, tražimo jedan osigurač. I uporno nam to dobijaju. Ovih dana se provlači kroz medije kako interes djeteta, mislim, kroz medije, ovo izjavljuje ministrica i pojedini tako još važni ljudi, da je interes djeteta na prvom mjestu i njihovo pravo na obrazovanje. Odbijamo da se upire prstom u nas. Jer ja ću ponoviti još jednom, mi od 7. mjeseca apeliramo, nemojte dozvoliti da dođe do štrajka. Nitko nije ništa poduzeo. Ni ministrica, ni članovi vlade, ni roditelji, ni zastupnici u skupštini. Mi smo tražili da ne dođe do štrajka. I zato sad ne dozvoljavamo da se u nas upire prstom. Mi smo zabrinuti zapravo zato što djeca ne idu na nastavu. I s ovog mjesta sada ovdje u ime svojih kolega apeliram da se nešto poduzme. Djeca moraju krenuti na nastavu što prije. Zašto? Zato što su to naša djeca. Mi živimo s tom djecom, mi smo njima zapravo drugi roditelji. Ono što im pružaju njihovi roditelji, oni ih oblače, hrane ih, usmjeravaju ih u životu. Mi im dajemo gotovo toliko. Ne oblačimo ih, ne hranimo ih, ali ih odgajamo. I mi smo s njima svaki dan. Mi znamo šta tu djecu boli, znamo šta ih brine, znamo šta žele, znamo za njihove uspjehe i tako dalje. I ne dirajte u našu djecu. To su naše djece. I za zaključak rekla bih ovako da mi nećemo odustati. Nećemo odustati, ovaj štrajk će trajati koliko god treba. Ili neka nadležni poduzmu što već mogu poduzeti iz istih razloga koje sam već rekla i ponovit ću ih opet. Tražimo od 7. mjeseca da ne dođe do štrajka. Sad su se sjetili s nama sastanči svaki dan, sad je kasno. Sad je kasno pregovarati, ovo su trebali biti završeni pregovori. Odustajanja nema. Jer kako bismo mi zapravo poruku poslali našim učenicima, ako sad odustanemo, šta? Šuti i prihvati strah. Mi svojim učenicima nećemo odazvati takvu formu. Roditelji su uznemireni. Mi shvaćamo njihovu uznemirenost. Ja da sam roditelj školarca, bila bih jako, jako uznemirena. I vjerojatno bih poduzimala puno više nego što roditelji do sad jesu poduzimali. Ali kažem, odbijamo da se u nas upire prstom. Ne prihvaćamo ni sekunde odgovornosti. Vidjeli smo ovih dana roditeljska vijeća, gimnazija, Široki Brijeg, Ljubuški i Posušje dali su vam podršku. Spremni su izaći na prosvjede, znači stali su doslovno uz vas. Šta? Zahvaljujemo roditeljima koji razumiju našu stranu priče, koji prihvaćaju našu stranu priče. To su roditelji koji su svjesni toga da nismo krivi za ovo što se događa. I sve što oni poduzmu, mi ćemo stati uz njih. Kao što su oni stali uz nas, mi ćemo stati uz njih. Ukoliko se roditelji odluče na prosvjede, mi ćemo ih podržati u tim prosvjedima. Postojali su neki upiti zašto mi nismo organizirali prosvjede. Evo ja ću objasniti zašto. Zato što je cijelo vrijeme postojala neka nada da će cijela situacija biti riješena na vrijeme. A za organizaciju prosvjeda je potreban jedan određeni broj dana jer moramo ishoditi različite dozvole. Zbog toga se nismo bili upuštali u taj proces jer smo se nadali da će se u međuvremenu situacija razriješiti. Kasnije se pojavila ova priča s time da će roditelji organizirati prosvjede, onda smo i zbog toga svoje aktivnosti stopirali. Računajući na to da je možda bolje da oni organiziraju prosvjed, da im se mi pridružimo. Ako postoji potreba da se mi pojavimo i na ulici, ako će to riješiti situaciju,
mi ćemo izići na ulicu. Ako to rješava situaciju. Kolege na više sindikalisti koji su na čelu sindikata i na vaše ostale kolege na koje su u štrajku. Jeste dobivali neke indiskretne, neke rečemo prijetnje? Ne. Nikakve prijetnje nismo dobili, osim izjave premijera, jer je trebam ponoviti, evo mogu je ponoviti, premijer je rekao da tko nije zadovoljan uvjetima rada u školama, da može potražiti sreću na nekom boljem mjestu i sugerirao je da svojima, valjda mislim na našu djecu, da ih ne zapošljavamo u obrazovni sustav, neka oni odmah traže bolju sreću. Mi osim te izjave nismo imali nikakvih prijetnji i da se bojimo za svoja radna mjesta, onda ne bismo bili u štrajku i ne bih ja ovdje izišla i ovako u ime svih rekla da odbijamo prekinuti štrajk dok se naša traženja ne ispunjavaju.